Poštovani gledatelji, dobar dan svima, posebno Splićanima i njihovim gostima koji danas slave dan svoga grada i zaštitnika grada Splita, Svetoga Dujma. Na dobro vam došla Sudamija. Dobitniku tradicionalne tombole unaprijed čestitamo, a svima želimo i dobar provod uz večerašnji humanitarni koncert na Rivi koji ćete moći pratiti na malim ekranima i putem radio valova, a dio blagdanskog ugođaja prenjećemo i mi danas u našoj emisiji u redovitoj rubrici Tema tjedna. A evo ukratko tko su nam danas gosti. U današnjoj Čakuli ugostit ćemo Mirjanu Čurepić-Šegović, Silvanu Sirišćević i Antu Čubrića u povodu Nacionalnog dana osoba s intelektualnim poteškoćama iz udruga Zvono i Lastavice. I veliki broj njihovih članova također će biti s nama u studiju pa će nam i zapjevati. U svakom slučaju budite s nama. Nakon toga ugostit ćemo i predsjednicu udruge Agape iz Omiša, Natali Stanić, koja će predstaviti projekt Zaželi, a u posljednjem dijelu današnje Čakule Splitske srdelice otpjevat će prigodnu pjesmu o svom gradu i Svetom Duji. U svakom slučaju, evo, veselo, lepršavo i uglavnom raspjevano danas u Čakuli na Jadranu. Ostanite s nama. Pričam, od koje si lozenika, Dalmacija kamen bili, nema toga Amerika. Poštuj ime roda svoga, šta je dana dalekoga, doša na to more plavo, ovinča ga. Legendom i slavom kaplja vina cvita kruž marina, tvrda stina klapa mandolina, to je sine Dalmacije ime, Bog joj čuva oseke i plime. Bog mi svidok da ne lažem, puna vesla naši žuja, grmilo je, bilo je oluja. Kaplja vina, cvita kruž marina, tvrda stina, klapa
Kako smo najavili na početku, povodom obilježavanja Nacionalnog dana osoba s intelektualnim poteškoćama, štićenici udruga Zvono i Lastavice upriličit će musical Ježeva kućica, a izdali su i CD sa poznatim skladbama, ali u njihovoj interpretaciji. A sve to u četvrtak u Gradskom kazalištu mladih. Detaljnije o svemu danas razgovaramo s Mirjanom Čurepić-Šegović, voditeljicom kreativnih radionica ovim udrugama, zatim sa voditeljicom programa i pjevačicom na koncertu, inače i volonterkom ovim udrugama, Silvanom Sirišević i glasnogovornikom, evo možemo za danas tako kazati, naših izvođača Ante Čubrić iz udruge Lastavice. Lijep pozdrav svima, dobro nam došli. Dobar dan. Ja sam kazala na početku i zapjevat ćemo tijekom naše čakule, dakle neće sve ostati na riječima, a mu za početak podsjetiti kako je došlo do ove suradnje. Evo može Mira, Silvana. Možemo po redu. Prvo pozdraviti vas i zahvali se na našem sudjelovanju u vašoj emisiji. Znači, Silva, ako ćemo krenuti od ovog CD-a, što će poslije Silvana više reći, suradnja je na način, Žare i Silvana su moji kućni prijatelji i tako imali smo jedan mali međuprostor u našim kreativnim radionicama i znam da je Žare glazbenik, Silva isto i tako mi je palo na pamet, a vidiš moga bi Žare nekako upotpuniti njihove dane, neke sate u kreativnoj, neka on dođe u drugu, neka vidi i neka čuje. I tako mic po mic, Žara je došla, znači između njih svih je našao i neke talente i krenilo je tako sa nekim malim dejicama, svako od njih ima neku pjesmicu, šta bi on pjevao ovo ono. I u svakom slučaju krene, znači od jedne male kuglice je nastala jedna santa, mic po mic, snimanje ovo ono, u svakom slučaju nastao jedan, evo kao što ćemo imati prilike, ali Silva će poslije više reći, jedan CD. CD je tu, ugledao je svjetlo dana, vesel, šaren, raspjevan. Silvana, evo radi se o 10 poznatih hitova, možemo tako slobodno kazati. Tko je sudjelovao u odabiru? Ima li tu tvojih prstiju? Ima, ali većinom smo mi poštivali njihove želje, jer je u stvari počelo za Božićnu priredbu koja je trebala u Đardinu se izvodila i onda je Mira molila Žaru ne bi li on pomogao tu da to ispadne kako bude lipo. I uglavnom Žare je počeo s tim matricama, on je njima napravio najprije matrice i oni su briljirali u Đardinu i on je rekao, eka to tako ste vi fino kao pravi pjevači, sad ću ja vas počasti s njim CD-om da mi to ovjekovječimo. Znači oni su izabrali pjesme koje su njima drage, kojima su sve to vidjeli. I Žare to prilagodio njihovom aranžmanom, njihovom načinu pjevanja. I kad je to sve dosta snimali sve kod nas kući u studiju i onda smo zamolili našeg prijatelja Sinišu Radić Pikelu, koji je on to fino obojio kući u njegovom produkcijskom studiju. Snježana Kezić je ovo fino dizajnirala i evo, ispao je lijepi mali CD. Kako je to izgledalo u toj fazi vježbanja, pripremanja, Mira? Ovako, znači, moram reći, oni su normalno nepresretni, to sam već ispomenila. A što dakle, se i vidi? Zvijezde, zvijezde, ali mogu reći, bili su sretni, znači nešto novo. Dakle, nikad u životu nisu ušli u studio, vidjeli kako to izgleda. Dolazak kod Žare i Silve, snimanje, ura kad se moramo naći, pripreme. Dakle, vrlo sretni, zadovoljni. Ali ja bih vam volila, pošto je Ante znači na CD-u i pivače, da to Ante znači vam reče kako se on osjeća i njegov doživljan vezano za snimanje. Ajde da malo čujemo. To je jedno novo iskustvo, prvo u životu glazbeno. Pa bilo mi je super, bolje rečeno, genijalno. I prvo bi se htio zahvaliti voditelji Miri što mi je ukazala svoje veliko povjerenje. I dala mi u svom muziku da igram čak dvije uloge. Što se tiče CD-a, kako smo dolazili na snimanje. Pa... Ej, kako je to izgledalo, taj dolazak? Nas dvoje, troje bi se našli s jednom Mirom Hrebipe
I onda bih otišli kod Pratnog bara Sirišćevića na snimanje. I je li bilo ono ponavljanje, idemo ovaj dio još malo bolje otpjevati, pa je malo... Pa ono je, ali mi to tako nismo svačali, bude rečeno. Ni nam je bilo ništa teško. Da, mislim, tako rade svi, zna to Silvana, i profesionalci ponavljaju neke dionice više puta. I nismo se nadali da će nam se tako nešto dogoditi. Aha. I Ante, koja je najdraža ti pjesma, evo, od ovih 10? Pa, moja od Jasna Zloki, Čija sad jedini drug. Aha. A to je ono i Torcidina pjesma, ako se ne varam. Je. Dobro. I danas ste nam odabrali dvije skladbe izvesti. Ajmo najaviti, ajmo malo zapijat pa ćemo onda opet čak uleti. Može. Prva je Daleka obala, a druga je Dođu pet opet. Ajdemo mi prvo s Dalekom obalom. To je ona njihova isto poznata pjesma, je? Je. Da, i moram reći Daleka obala, tu je momak, ako ga možete, Nikola Šarić. Znači, on pjeva Daleku obalu, a ovo su back vokali. Aha, dobro. Dobro. Ajmo onda, evo, predlažem da malo zapjevamo. Može. Pa ćemo dalje najaviti koncert u četvrtak i, evo, pozvati publiku. Može. Postoji obala gdje more je čisto, Daleka obala. Stjene su gole, a djevojke isto, Daleka obala. Pjevaju daleka, o, Daleka obala nas mami. Daleka, o, Daleka obala. Oborita riba iz mora me gleda, Daleka obala. Ja bih je oborio, a ona se ne da, Daleka obala. I mislim daleka, o, Daleka obala nas mami. Obalom igraju se četiri morska pasa, Daleka obala. Koga oni popapaju, tome nema spasa, Daleka obala. Biglišu daleka, o, Daleka obala nas mami. Na zalazu obalom zlati, Daleka obala. Pijanije moranu se obalom klati, Daleka obala. I urla daleka, o, Daleka obala nas mami. Šume, a brni strat cvate, Daleka obala. Ruski špijuni me obalom prate, Daleka obala. Šapuću daleka, o, Daleka obala nas mami. Daleka, Daleka obala, ajmo još jedno. Daleka, o, Daleka obala nas mami. Daleka, o, Daleka obala. Ma, bravo, bravo.
Evo, ja se nadam da smo i vas, poštovani gledatelji, pred malim ekranima uspjeli raspjevati. Članovi udruga Zvono i Lastavice samo za vas su pjevali uživo iz našeg studija. Još će nam oni danas zapjevati. Ajmo malo o kreativnim radionicama Mira koje vodite u jednoj drugoj udruzi. Kako inače funkcioniraju? Samo da vas ispravim, ja samo vodim udruzi Zvono, a Lastani su, imaju svoju voditeljicu kreativnih radionica. Što se tamo radi? Znači, kreativne radionice u stvari su, po to spada, znači, i ples, i gluma, i pjevanje, i rad. Znači, rad di korisnici, u stvari kreativne radionice su svaki dan i korisnici rade, znači vježbaju i motoriku, radi se individualno i grupno, ovisi o sposobnostima, znači, ali su namijenjeni u stvari u jedan vid terapije. Gdje se oni opuštaju, najdraže im je radi sa glinom, moram reći, jer tu najviše sa svojim rukicama i motorikom prčkaju. Znači ima ovdje umjetničkih duša, puno. Imate, vuna im je isto recimo draga, tkanina, papir, znači osim tog dijela, ali sve, znači sve je vezano za terapiju. Gdje se oni opuštaju, a pogotovo ples, toma neću niti govoriti, ples, pjevanje, gluma, to im je u stvari čak pinkicu i draže od ovog radnog dijela, jer bude dana kad su malo pospani, nervozni, pa im se ništa ne da, ali onda puštamo muziku, opuštamo se, meditiramo. Tako, one su znači pet dana u tjednu, jer mi imamo u stvari poludnevni boravak od 8 do 12 sati svaki dan. Tako, oni znači guštaju u tim radionicama. Na što bi posebno trebalo skrenuti pažnju ovo povodom nacionalnog dana osoba s mentalnim poteškoćama? Pa prvo da upoznam taj nacionalni dan, ne znam koliko javno zna, znači 2017. godine Sabor je jednoglasno donio odluku da 16. svibnja bude dan osoba sa intelektualnim teškoćama iz razloga što većinom sve druge, znači cerebralna, Down sindrom, autisti imaju već svoj dan, a osobe sa intelektualnim nisu imale. Dakle, taj dan je donesen. Eto, svi smo se nekako tu, tako sam ja i došla na ideju da sa Lastavicama krenemo prvi put u Splitu da se obilježi uopće taj dan. Znači, da osobe, to jest osobe sa intelektualnim teškoćama u svim i drugim srodnim udrugama izađu iz svojih okvira. U principu, da ne budu pasivni članovi zajednice, društva, nego da su oni u stvari aktivni. Čini izađu iz svojih okvira, dakle, najnormalnije funkcioniraju, idu na glasanje. Dakle, i da pomiču se stvari naprijed, tako, mislim, treba ide to primijetiti posljednjih godina. Primjetno se ide naprijed. Tako i u principu da ih ljudi ne sažaljevaju i smatraju oni to ne mogu, ograničeni su u nečem, čak naprotiv, kod njih je jedna velika volja, želja. U nekim segmentima možda i iznad prosječna. Tako je, tako je. Eto, zato je i taj dan, eto sad imamo mi svoj dan, koji evo sve je to u principu i CD i ova ježeva kućica i cijeli ovaj projekt je koji se zove To smo mi, kao što ćete vidjeti na plakatu. I je u stvari upriličen za taj dan da vidimo koliko oni mogu i da i koliko ljubav je tu u njima zaprema vanka. Aha. Silvana, kako će to sve izgledati u četvrtak? Kako je zamišljen program? Evo, svi ste pozvani, to odmah da kažemo. Da, znači, na početku ću vam vidjeti taj muzikal Ježeva kućica koji je, eto, Mira je i koreografiju radila i scenografiju uz pomoć Marijane Markotić. Da, ona je inače glazbeni pedagog i eto, mi se u nekom drugom segmentu poznajemo, pa je ona kao glazbeni pedagog ušla s nama u tu priču i moram pohvaliti, oprosti Silvana. Dakle, tu je naša Josipa Milić. Dakle, ona je dugogodišnja volonterka, a sad je i zaposlenik udruge Zvono, koja isto, dakle, svoj obol dala u Ježevoj kućici. Mislim, ne smije izostaviti. Dobro. Zatim imamo i goste, to će biti ženski zbor Marijan. Moja malenkost će isto pokloniti dvije pjesme. Zatim Splitsko kolo će plesati, Lastavice i Zvono. Vokalna skupina Splitonus.
Splitonus. To je isto voditeljica koja je s nama i u Ježevoj kućici. A eto, moja malenkost je u toj vokalnoj skupini. Aha, eto, dobro. Više manje zastupljeni i svi ćemo dati mladi osobe. Lijepo. Znači, u Gradsko kazalište mladih u četvrtak su svi pozvani. Da. Koliko sati smo u kazali? 19 sati. 19 sati. E, tamo ćete imati priliku i kupiti CD, ne po promotivnoj cijeni, nego ispod toga. To je zaista simboličnih 20 kuna, 10 hitova evo, u jedinstvenoj izvedbi članova udruga Zvono i Lastavice. Rekli smo, dvije uloge imaš. Da. A koje su to dvije uloge? Pa poštar Vezna, Romobilnu i Medvjed. I hoćeš ti to sve stići? Pa hoću to što mogu, to i hoću, kako ste veli. I zahvalio bi se i Marijani Jukić što me uvrstila u Splitski ples. Plešeš. Znači, plešeš, to je puni angažman u četvrtak u tvom slučaju. Je. Dobro, evo Silvana, još par riječi o samom CD-u, tome kako je proteklo snimanje. Oni su bili u rukama pravih glazbenih znalaca, Žarko Siriščević, Siniša Radić-Pikela, ali i oni su to odradili profesionalno, to treba priznati. Imali profesionalni pristup. I to su zaista ozbiljno oni shvatili, što je pokazalo rezultatom. Žare je, eto, njih zavolio i oni njega, i odmah je to bilo sve. Dobro, ako je to jedno posebno iskustvo i za vas, kao glazbenika, evo, na jedan drugačiji način pristup glazbi, ljudima koji vole pjesmu, pjevaju iz srca, i to se evo čulo i danas. Prije nego što još jednom uputimo svima poziv, dakle, u Gradsko kazalište mladih, to ćemo vas još podsjetiti. Ja sam za to da još malo zapjevamo. Jeste li vi za? To će biti isto jedna poznata skladba, nešto malo starija, ali jedan hit koji je opstao sve ove godine i preživio. A evo sada u izvođenju, dakle, članova udruge Lastavice i Zvono. Izvolite. Kao vjetar nestašni smo mi, il se svađamo, il se smijemo, a znam da se zadovolimo. Nisam mogla doći prošli put, a gdje si bila ti? I zbog toga kažeš da si da ja sam sada mnogo ljud. Kažeš kriva si, kažeš mogla si, ja znam da se samo igraš ti. Dođi u pet do pet, nešto ću ti reći ako nisi ljud. Dođi u pet do pet, sigurno ću doći ovaj put. Dođi u pet do pet, nešto ću ti ću ti reći ako nisi ljud. Dođi
Mi ćemo sigurno u četvrtak doći u Gradsko kazalište mladih, evo, uživati u njihovom koncertu, prizorenju Ježeve kućice, mjuziklu, pa evo onda i promociji njihovog CD-a, to smo mi. Vjerujem da smo sve što je bilo važno kazali, a sve ostalo ćemo vidjeti u četvrtak. Evo, Lana, sad ću ja za kraj, da ne zaboravim, znači, napravili smo zahvalnicu vaše kući. Aha. TV Jadran. Hvala. Hvala vama. I lijepo. I ovo vam je, evo, jedna mala, slatka pozivnica vezano za Ježevu kućicu. Lijepo. Bilo bi nam drago da dođete na taj naš koncert, našu priredbu. Evo ga, vrijedi u krupni kadar staviti ovu pozivnicu. Moram napomenuti da su svi, znači, na toj pozivnici, svi su dali svoj obol s jednom malom crticom. Aha. Svi su sudjeli u radu pozivnica. Simbolično, znači u svakoj bodlji mi je jedan član. Je. A, lijepo. Dobro, hvala vam još jednom što ste došli. Hvala vam. Hvala vam i očekujemo vas u četvrtak. Naravno. Eto, hvala vam puno. A mi u sljedećim minutama idemo u srce Splita, idemo na rivu, malo ćemo vam prenijeti blagdanskog ugođaja tijekom dana, iako fešta naravno još nije gotova, tombola je vjerovatno već započela na rivi, nakon toga je humanitarni koncert Ključ života. Evo, idemo malo vidjeti kako je to jutros izgledalo u procesiji. Ranim je jutrom započela sudamija, za Splićane izuzetno važan dan. Naime, danas slave svoga zaštitnika, Svetog Dujma. Od ranog jutra u gradu je mnoštvo ljudi, šušur se osjeća na svakom koraku. Riva je puna štandova s prigodnim izborom od drvenog pribora i igračaka. Crkveni dio programa sa središnjom svečanošću, procesijom s moćima Svetog Dujma, koja je okupila tisuće Splićana i posjetitelja, krenula je iz katedrale Svetog Dujma prema rivi, gdje se održala svečana misa. Na procesiju je stigla i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, te brojni ministri, a misno slavlje predvodio je monsignor Zdenko Križić, gospičko-senjski biskup. Nije moguće slijediti Isusa izdaleka i biti vjeran. Onaj tko Isusa nasljeduje ne može to činiti sa velikim kompromisima. Ne može se slijediti Isusa i na prvo mjesto stavljati svoje privatne interese bez obzira na Isusove zahtjeve. Ovdje su najčešći ili redoviti problemi Isusovih vjernika. Ići za Isusom misleći prvenstveno na sebe i s brigom za svoje interese, zataje su onda neminovne. Petrovo negiranje Isusa je zapravo njegov pokušaj da uključi u život vjernika i moguću distancu odnosu na Isusa. To jest mogućnost da ga se nekada može slijediti, a nekada ne slijediti već prema prilikama. To je onaj trajni problem čovjeka vjere koji već Stari Zavjet predstavlja u terminima hramanje na dvije strane, malo Bogu, malo Balu. To nije moguće u životu Isusova vjernika. U tom hramanju Bal redovito pobjeđuje, a Bog se povlači. Kada prorok Ilija stavlja pred narod izbor, ili Jahve ili Bal, ali nikako jedan i drugi, sveti pisac veli da mu narod ništa nije odgovorio. To govori da je narodu krivo što Ilija postavlja stvar tako radikalno. Zašto se ne bi moglo nastaviti tako malo Bogu, malo Balu? Te napasti nisu nikada prestale i čini se da su danas posebno jake i vrlo vidljive.
Danas do duše kao vjernici nismo u opasnosti da budemo mučenici krvlju, barem na našim terenima, kao što je bila u neka daleka vremena. Ali drugih vrsta mučeništva danas i tekako ima. Toliki kršćani danas imaju iskustvo najrazličitijih poniženja, omalovažavanja, ismijavanja i uvreda u javnom prostoru. I to baš zbog svoje kršćanske autentičnosti. I to ima obilježe mučeništva ako se podnosi dostojanstveno i bez mržnje. Ono što je važno, kako će reći apostol Petar, da nitko od kršćana ne trpi zbog toga što je lopov, što je ubojica, prevarant, razvratnik. Trpjeti zbog vjernosti Isusu pripada blaženstvu. Kako su crkvi danas dragocjeni ovi mučenici služenja, ljubavi i autentična života. Braćo i sestre, kršćana danas neće biti brojčano manje zato što nas ponižavaju ili smijavaju, nego će nas biti manje ako ne budemo živjeli autentično svoje kršćanstvo, ako ne budemo dosljedni u svojoj vjeri, ako ne budemo dosljedni evanđelju. Sigurni smo da i danas u našem narodu ima podosta nasljedovatelja svetoga dujma u življenju mučaništva ljubavi i služenja. Ima toliko naših očeva i majki, baka i djedova, a hvala Bogu i mladih vjernika koji hrabro svjedoče svoju vjeru i koji se trude biti dosljedni u svom kršćanskom pozivu. Istina, većina od njih neće nikada biti službeno proglašena svetima, ali to nije ni važno. Bog dobro vidi i zna njihova djela. Po njima, kao narod, imamo puno Božjeg blagoslova. Zahvalni smo Bogu za njih i molimo ga da takvi u našem narodu nikada ne usfale. Neka Sveti Duje prati i pomaže svojim zagovorom naš narod u ovom gradu, u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji i cijeloj domovini. Amen. Splićane posjetitelje dočekala su razna događanja, a slavlje će se do kraja dana nastaviti i organiziranim večernjim programom. U gradu se osjeća dobra pozitivna atmosfera, a posebno je veselo bilo na peškariji gdje su se dijelile porcije janjetine s bižima, točnije njih 5000. Jelo je pripremalo 40 kuhara i oko 200 volontera, na čelu s glavnim kuharom Željkom Nevenom Bremecom. Svake godine, nekoliko puta godišnje kuhamo veliku teču, Svetu Duju svakako, evo nas na peškariji. Ove godine janjetine s bižima, 5000 porcija, velika teča, puno kuhara, puno volontera i svi zadovoljni. Što kažete na okupljenje, jer ovako svake godine ide? Je. Malo jutro spuhalo, bura, kad smo počeli kuhati, ali ljudi se izmjenjuju, pitaju kad će doći će nam ovoga u podne ipak da bude podjela na svi, da ovoga, svi skupa se pogoste sa ovom delicijom. Što se tiče nekog tajnog sastojka, možete nam možda otkriti zašto je ovako ekstra ukusnak, vidimo troj okupljenih. Tajni sastav svakako je ove godine naša Marija Lulić koja pazi, budi mokom da ne bi neko da slučajno nešto krivo promiješa ili nešto drugo doda. Što se tiče samih količina, imamo 250 kila janjetine, oko tone povrća i pršuta, pancete i svih tih začina koji pašu u ovo lovo koje je lijepo sušen u hladu. Tako da sve što treba biti je jedan od jedan. Tradicija je to koja se godinama održava na blagdan Svetog Dujma i prilika da se dobrom spizom počaste građani Splita, posebice slabijeg imovnog stanja, kao i posjetitelji koji se zateknu u gradu za ovu manifestaciju. Splićani su zadovoljni ovogodišnjom proslavom, a ne žale se ni prodavači tradicionalnih suvenira. Ako nas je jučer kiša ubila, jutro smo se bojali vjetra, ali evo, hvala Bogu da je. Što se najviše kukuje traži? Pa kuhače, klasično kuhače, a i ostalo naše makete su zanimljive, pa onda i to.
možda ako možete otkriti zašto baš kukače, da zašto Splićani baš za bolje su toga da bude to odabir. Ja to ne bi znala, ja sam iz Zagreba, ali čujemo da je običaj tako, da je običaj nešto od drva, a kukače su onda i financijski prihvatljive i vjerojatno, eto, takav je običaj. Pa evo, lipo je danas Sveti Duje, pa lip dan. Inače, juče smo nadrljali od kiše, vjetra i svega, ali danas je, kao i obično, u Splitu lijepo, svečano, Splićanke, ko zrele jabuke. Evo me! Pa najbolje idu kuhače, kao i obično, simbolika ovog svega, dječje ove guralice i eto, sve što je što. Neki su odlučili i na poseban tradicionalan način proslaviti svoga zaštitnika. Onda, s obzirom da tradicija se treba održavati, mi smo eto, prigodom toga svaku godinu na Svetog Duju se ovako vučemo. Pa i da stranci vide noštu splitsku i naši ljudi koji nemaju prigodu, eto da vide kako su se nekad naše bake, prabake, gospođe, dame nosile. Kada bude reakcija turista? Pa evo, ne možemo, mi smo uru vremena dovde. Stalno nas slikavaju. Ljudi iz ciloga svita, interesantno je. Riva puna svita, podijeljene porcije tradicionalnog dalmatinskog jela u najkraćem roku, zvuci drvenih leptira i sličnih igračaka pokazuju i ove godine da su Splićani posjetitelji s guštom dočekali Sudamiju. Sudamija, Sudamija, Vladina, kaj iškrapa. Ivana, do duge, od
Sadašnjim i budućim umirovljenicima želimo poručiti. Osigurali smo dugoročnu održivost mirovinskog sustava i nismo zadužili našu djecu. Duži rad znači veće mirovine, a do 67. će raditi samo oni koji nemaju 41 godinu staža. Povećali smo mirovine za 7,54%. Omogućili smo pravo izbora povoljnije mirovine. Umirovljenici mogu raditi uz mirovinu. Jačamo drugi stup. Za svako dijete, majkama mirovina veća 2%. Najniže mirovine dodatno ćemo povećati za 3,13%. Zahtjevi sindikata znače manje mirovine i 45 milijardi kuna duga našoj djeci i unucima. Znate li što skrivaju vrata do vas? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije poziva vas na još jedne dane otvorenih vrata EU projekata od 9. do 19. svibnja. Pokucajte na njihova vrata i upoznajte ih, pridružite im se u raznim aktivnostima i saznajte sve o projektima koji mijenjaju Hrvatsku na bolje. Ove godine ministarstvo je osiguralo i dodatna događanja u Rijeci, Osijeku, Zagrebu i Splitu. Za više informacija pogledajte www.strukturnifondovi.hr.
Prijevoznici, obrtnici, poljoprivrednici, gume za vaše kamione, traktore i radne strojeve nudi vam povoljno. Ratar Osijek, dostava u 24 do 48 sati. Telefon 031 586 140. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac u projekte koji svakodnevno mijenjaju sliku Hrvatske. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Posjetite strukturnifondovi.hr. Udruga Agape iz Omiša, njihova predsjednica Natali Stanić, uključili su se u projekt Zaželi i vrlo brzo započeli sa uspješnom realizacijom. Predsjednicu Stanić pozdravljamo u studiju, dobro nam došli, lijep pozdrav. Hvala. Evo, jučer su se mediji imali prilike malo detaljnije upoznati sa projektom, s onim što je realizirano, s onim što tek očekuje i mi ćemo danas o tome s vama pročakulati, no ja predlažem da za početak odemo u Omiš. Evo, može, čujemo može, što je bilo. Može. Projekt Zaželi je zaživio u Hrvatskoj. Riječ je o projektu koji unaprjeđuje položaj žena na tržištu rada s naglaskom na žene starije od 50 godina. Među onima koji su iskoristili europski novac kako bi pomogli zapošljavanje žena i Omiška je udruga za osobe s invaliditetom Agape, koja je u nešto malo više od 6 mjeseci od kada je projekt započeo zaposlila 35 žena za preko 140 korisnika usluga. Projekt je nastao kao reakcija na potrebe naših članova, osoba s invaliditetom, ali i korisnika sa šireg područja grada Omiša i pripadajućih općina, općina Šestanovac, Dugi Rat i Podstrana. Mi smo i prije ovog projekta imali i odnosno koristili sve moguće mjere i natječaje i resornih ministarstava i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, tako da smo nekakve reference i kompetencije i vještine za provođenje ovakvih projekata, ali za pružanje usluga već na jedan način stekli, tako da se nismo bojali prijaviti na ovakav jedan natječaj. Projekt je vrijedan 6 milijuna kuna, a ugovori sa zaposlenim ženama potpisani su na 2 godine. Projektom smo zaposlili 35 žena za 140 korisnika. Vrijednost projekta je jedna od malo značajnijih i većih u županiji Splitsko-dalmatinskoj, 6 milijuna i 003. Znači, po popriličnom iznosu se radi, projekat traje 30 mjeseci, zapošljavanje žena traje 24 mjeseca. Uz udrugu Agape partneri su bili i općine Dugi Rat, općina Podstrana te općina Šestanovac, ali i centri za socijalnu skrb iz Splita i Omiša. Važan je iz dva razloga. Dio žena koje su zaposlene u ovom projektu su bile naše korisnice usluga centra za socijalnu skrb, najčešće nekakvih novčanih naknada, i jedan dio tih žena je bio u više godina korisnik, znači dugotrajno nezaposlene žene. A još važnije je što su dobar dio naših korisnika uključeni u ovu uslugu i pogotovo u ovome ruralnom dijelu gdje je ova usluga izuzetno važna, obzirom da se radi uglavnom o staračkim i samačkim kućanstvima koji su dugo vremena čekali da ovakva neka usluga na području grada Omiša zaživi. U projekt se uključila i općina Podstrana. Pa evo, brinemo se na razne načine, doslovno od koljevke pa do groba, a ovo je ovaj projekt Zaželi je
baš namijenjen tako starijem pučanstvu, posebno bolesnima i nemoćnima. Mi smo zaposlili 15 žena iz općine Postrana u nepovoljnom položaju, a one brinu oko 60 korisnika. Tako da su zadovoljni i jedni i drugi i nadamo se da će projekt opstati, da će se ili ponoviti ili produžiti. A evo što kažu one koje su preko programa Zaželi nakon dugo vremena uspjele pronaći posao. Prvenstveno sam zahvalna ja i moje kolegice, ovdje smo žene 50+, u drugi Agape na ukazanom povjerenju. No međutim, ja se nadam svojim trudom i radom da ćemo im uzvratiti to ukazano povjerenje u pozitivnom smislu. Kao i udruzi, tako i našim korisnicima. Koliko nam je bitna taj osobni prihod iz udruge Agape, normalno da je bitan na sveukupnu situaciju u nas kako se nalazimo, toliko nam je i bitan osmijeh od naših korisnika kada svojim radom, trudom dobijemo nagradu od njih svojim osmijehom. Ispunjeni smo i na novčanom i na duševnom planu. Pa prijavila sam se zato što sam ostala bez posla nakon 10 godina svoga rada i onda sam kroz poznanstva, kroz priču, jer ja užasno puno pričam i to mi je jedna velika mana, došla sam do udruge Agape i onda kad sam još vidjela da je Natali Stanić tamo predsjednica, ups, pa mi se znamo i tako je to sve krenulo. Koliko god sam ja ovakva kakva jesam, one su još gore od mene, tako da smo se baš nekako ono uklopile, kolonac i poklopac, šta bi se rekla. Kako izgleda jedan dan s njima? Pa to, znate šta, to zavisi i od vremena i od raspoloženja, ali je okay, mislim, ono, sve vam zavisi u kakvom stanju ćete vi njih naći, jesu li one dobre volje, loše volje, jel treba šta, ali je uvijek mi nađu nešto za raditi, to je, mislim, ono, to je sigurno kao amen u molitvi, uvijek se ima nešto za raditi, di kod pričate, di kod pijete kavu, di kod im, ono, pospremite, skuhate, nije ništa naporno. Bila sam na zavodu i tako pri mirovinu i dobro mi je tamo došla ovaj posao. Koliko korisnika vi brinete i kako se sastoji? Četiri korisnika imam. Svi su to pretežno starije osobe same. Najstarija 91, ove su preko 80. I to. Kako izgleda? Koliko će sprovoditi vremena s njima? Da li je to svaki dan? Zavisi. Kod nekada, kod jednoga više, nekada manje. Ako sam danas više, sutra manje. A to bi mogao biti 24 sata kod njih. Nešto treba i tako. Udruga Agape tako je zaposlila 35 žena sa šireg omiškog područja općina Dugog Rata, Šestanovca i Podstrane, a 140 korisnika u starijoj životnoj dobi, od kojih mnogi nemaju nikoga da se brine o njima, uz pomoć udruge Agape konačno imaju nekoga s kime mogu malo popričati i provesti vrijeme. Predsjednica udruge Agape iz Omiša je naša današnja gošća. Mi nastavljamo na tragu priloga kojeg smo pogledali. Natalija, još jednom lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala. I mogu li nešto reći na početku? Dakle, svim žiteljima grada Splita želim i čestitam sretan dan grada i dan Svetoga Duje. Hvala. Evo, idemo mi natrag o udruzi, zapravo u Omiš. 2003. je osnovana, da, i u kontinuitetu radi. Koje su joj primarne djelatnosti, zapravo osnovni ciljevi? Vi ste, dakle, od posljednjih 11 godina na čelu udruge, da. Voditelj, ja vam ne volim reći predsjednik udruge, voditeljica udruge, to mi je onako malo prisnije. Uh-huh. Pa i meni je kad sam došla udruga bila novost, novina, dakle ništa nisam znala o tom kako udruga funkcionira, šta su uopće osnovne aktivnosti i, kako ste rekli, primarne djelatnosti udruge. Međutim, vrlo je jasno. Dakle, udruga okuplja osobe s invaliditetom. Osnovna zadaća je informirati ih, uputiti ih u njihova prava, u njihove obaveze. Da bi se to moglo, udruga mora imati svoju, ajmo reći, jednu stabilnu sredinu, ured, zaposlene djelatnike koji će biti članovima na raspolaganju, bilo osobno, bilo telefonski. Jel? A onda sve dalje vam je jedan individualan pristup prema članovima. Dakle, morate osluškivati članove, njihove potrebe, kako bi mogli raditi neku svoju strategiju. I evo, sam projekt Zaželi, o kojem smo sad pričali, se uklapa, jeli, u strategiju udruge, ali kad govorimo o aktivnostima udruge, one se mogu podijeliti
rekla bih, na one aktivnosti koje su upućene osobama sa invaliditetom koji žele biti aktivni, jer ima i takvih među nama, da. Ima dakle i osoba sa invaliditetom koji zbog vrste i stupnja oštećenja ili zbog prirode bolesti nisu u mogućnosti biti aktivni. Mm-hmm. I onda shodno tome, znači, razmišljamo, osmišljavamo projekte, aktivnosti, usluge. Imamo različite socijalne usluge, to se zove socijalne alternativne usluge. Aha. Koje pružamo, naravno koje možemo kao udruga. Jedna od njih je prijevoz. Znači, mi smo udruga koja je 2009. godine kupila svoje vlastito kombi vozilo koje je u potpunosti prilagođeno i atestirano za prijevoz osoba s invaliditetom. Tako da u kontinuitetu vršimo prijevoz za djecu i učenike do škola i ustanova, znači svakim radnim danom. To su djeca iz općine Postrana, djeca uh-huh. i učenici. To je prijevoz koji se odvija kontinuirano, a pored toga je kombi na raspolaganju i drugim članovima za prijevoz na terapije, specijalističke preglede, fizikalne terapije, za izlete, druženje itd. To je jedna onako vrlo važna usluga, pogotovo što na našem području nema baš adekvatnih i prilagođenih vozila, tako da evo, mi smo zaista zadovoljni da imamo u svojoj redovnoj djelatnosti ovakvu jednu uslugu. Radimo na tome da našim članovima, pošto se radi o osobama s invaliditetom, omogućimo ipak što zdraviji i kvalitetniji život, da ih educiramo, da ih motiviramo, pa onda u tu svrhu imamo i fizioterapeuta zaposlenog i svaki dan se provodi medicinska gimnastika ili rekreativna gimnastika po potrebi. Znači, u toku jutra su individualne terapije, odnosno grupe, individualne terapije, aha. a u popodnevnim satima se odvijaju terapije kroz grupu. Aha. Udruga je otvorena svaki dan, kroz jutro je otvoren ured, u popodnevnim satima se odvijaju različite aktivnosti, znači, evo, spomenula sam gimnastiku, isto tako organiziramo i druženja za one koji, kaže, žele biti aktivni, imamo različite radionice. Poznati smo po našim radovima na svili koje rade naše volonterke, članice udruge Agape. A od, evo, unazad dvije godine imamo jednu vrlo zanimljivu aktivnost, to su krojačke radionice. Vrlo su zanimljive i to je nešto vrlo inovativno u općenito među nama udrugama. Radi se o tome da naši članovi, naravno koji iskaže interes, jeli, kroz te radionice imaju dvije vrste aktivnosti. Jedna aktivnost je kreativno izražavanje, znači mogu šiti pregače, stolnjake, torbice za kruh. A druga aktivnost koja je još značajnija je popravak odjeće socijalno ugroženim članovima. Znači, naši volonteri i naši članovi u toku godine obilaze članove, prikupljaju odjeću koja je potrošena i onda ih oni lijepo u udruzi popravljaju i nakon toga ih opet vraćaju. Evo, dakle, imamo i izlet, evo sad se nedavno bilo na izvoru rijeke Bune, dakle, različiti jednodnevni izlet i ono što nam je dovoljno blizu. Ako se pokaže interes za malo dalje relacije, onda su to dvodnevni izleti. Sad smo bili u Mariji Bistrici ili Advent u Zagrebu. Dakle, to je za one članove koji žele biti aktivni. Druga vrsta aktivnosti i usluga je za one koji to ne mogu, kako sam rekla, zbog prirode svoje bolesti. I onda za njih imamo različite druge usluge, kao što je usluga osobnog asistenta, znači koristimo natječaj i ministarstva i Europski socijalni fond. Preko ta dva projekta osiguravamo uslugu osobnog asistenta za 32 korisnika. To su korisnici, odnosno osobe s invaliditetom sa najtežim stupnjem i vrstom oštećenja. Pružamo uslugu pomoć u kući. Evo, to je ono što se naslanja i na viziju i na misiju, dakle dostupnost usluga osobama sa invaliditetom i pokušaj da se život osoba sa invaliditetom
učini što samostalnim i što neovisnim. A s obzirom na te brojne aktivnosti koje ste nabrojili, nije ni čudo da imate veliki broj članova, veliki broj zaposlenih za jednu udrugu. Ajmo malo o brojkama. Evo, mislim, brojke. Vrlo ste posebni i u tom segmentu. Pa ne bi bilo, nije lijepo da hvali se brojkama u smislu koliko imamo članova, jer smo ipak udruga osoba s invaliditetom, broj stalno raste. Ja kad sam došla u udrugu, bilo je 70-ak članova prije 11 godina. Lijepo je da ste ih aktivirali. Da. Evo, sad brojimo preko 230 članova. Ono što mene malo tješi je to da to nisu nužno osobe s invaliditetom koje su nedavno dobili, došli do oštećenja, nego su to i starije osobe, ali su ih neke naše aktivnosti motivirale da se uključe u rad udruge. Ali, nažalost, imamo takva su vremena i uvijek je tako. Dakle, ili zbog prirode bolesti, ili zbog stradavanja u prometu i posljedica svega toga, broj članova raste, ali kako smo se, znači, mi kroz svoj rad opredijelili i za pružanje usluga je da bi pružali morate zapošljavati. I zato je taj broj zaposlenih u udruzi velik. Trenutno u udruzi je zaposleno 83 djelatnika. Dakle, vrlo jednostavno, 32 osobnih asistenata, 35 žena na projektu Zaželi, fizioterapeut, vozač, 5 pomoćnika u nastavi. Evo, dođemo začas do jednog broja. Prije projekta Zaželi u ured udruge radilo samo 2 djelatnika i to nam je bio popriličan problem, ali onda smo, evo, projektom Zaželi uspjeli ekipirati ured i sad možemo nekako jednostavnije i lakše obavljati djelatnost. Kakva je suradnja s gradom Omišom pa i sa resornim ministarstvom? Odlična. Lipo mi je to reći. Lijepo je to čuti. Da, ali valjda zato što se prepoznajemo kao kvalitetni partneri i kad nastupite tako i kad iza vas stoji rad, kada iza vas stoje rezultati, onda se to prepozna i na terenu. Dakle, ne samo grad Omiš, ali naravno grad Omiš financira i prijevoz. Dakle, moram spomenuti na koji način je ta suradnja sa jedinicama lokalne uprave moguća. Dakle, grad Omiš konkretno nam financira i prijevoz za osobe s invaliditetom i redovnu djelatnost. Dao nam je prostor na korištenje, veliki prostor. Tako da, evo, tu zbilja je suradnja fantastična. Suradnja s općinom Postrana isto moram pohvaliti, izdvojiti. Veliko područje, velika općina. Ne mogu reći da imamo tamo raširenu i uspostavljenu bazu članova. Nadamo se da će se sad i oni malo kroz ovaj projekt animirati, jer i nekako ima nekoliko mjeseci da nam je i općina ustupila prostor, pa smo tamo prisutni jednom tjedno i sad se to polako počima konkretnije na tom području suradnja odvijati, ali općina Postrana je za pohvaliti kao općina koja, osim što financira prijevoz za djecu i učenike sa svog područja preko nas, isto tako za svu onu djecu kojima je potreban pomoćnik u nastavi, a nije osiguran preko natječaja, općina Postrana uvijek financira pomoćnika u nastavi isto preko nas. Tako da, evo, zaista jedna lipa suradnja što se tiče jedinica lokalne uprave. A kad je u pitanju ministarstvo, dakle, vrlo jednostavno, sve moguće natječaje koje ministarstvo objavljuje, mi se javljamo. Možemo reći da skoro na svakom natječaju prođemo, provodimo projekt osobnog asistenta, provodimo trogodišnji program preko kojeg nam je zaposlen i vozač i fizioterapeut i domaćica u prostoru. A onda imamo i jednogodišnje projekte kao što su, evo, bili, kao što je projekt, spominjala sam, Krojačke radionice. Dakle, iza toga stoji veliki rad. Vi da bi pisali projekte morate biti zainteresirani, morate imati volju, želju, ideju, priču i tu priču dobro upakirati.
u projekt, ali mi koristimo sve mogućnosti koje nam se nude i imamo i sreću, a valjda i određenu kvalitetu. Evo za kraj vratit ćemo se nacionalnom projektu Zaželi. Vi ste već započeli sa uspješnom realizacijom. Evo, samo ukratko, što vas očekuje u idućem razdoblju, koji su idući koraci? Dakle, da se osvrne na projekt Zaželi, u prilogu je već rečeno, 35 žena zaposleno. Nama se možda činilo u početku da smo preambiciozni sa zapošljavanjem broja toliko žena, ali znali smo da imamo dovoljno korisnika i da imamo i previše korisnika. I evo, još uvijek projekt je i zaživio i žene su zaposlene i korisnici su raspoređeni po ženama. Znači, svaka žena maksimalno može imati 4 korisnika. Još uvijek nam se javljaju i obitelji i korisnici koji trebaju jednu ovakvu uslugu. Dakle, usluga pomoć u kući je nešto što je neophodno najviše u samačkim i staračkim domaćinstvima, u ruralnim sredinama pogotovo. Imali smo sreću da nam se na naš natječaj za područje općine Šestanovac javilo i više žena nego što smo mi to projektom planirali, ali to nam je u stvari jedan input da kod novog natječaja čak i proširimo broj žena za ruralna područja. U priobalju je to malo drugačije. Da. U priobalju je broj žena, taman smo, znači, bili smo realni u planiranju. Da, našli ste. Mjeru. Da, za priobalje smo bili realni, ali za ruralnu sredinu smo podcijenili potrebe žena. Tako da, evo, kažem, to nam je input za u buduće. Zapošljavanje je počelo početkom godine, u prvi mjesec. Ono što je lipo za čut su vam povratne informacije korisnika. Dakle, mi smo se inače u ovaj projekt uključili jer nam je na prvom mjestu su nam bili korisnici. Znači, naši članovi, osobe s invaliditetom, a onda i sva ona staračka domaćinstva koja su nam se javljala da im treba ova usluga. I te informacije njihove... Znate ono kad vam kažu blagoslovati i ja se osobno osjećam vrlo, vrlo sretno i ponosno da jedna udruga, jedna organizacija, mala organizacija civilnog društva uspjela pružiti ovakvu jednu uslugu i doći do korisnika kojima je ona zaista potrebna. Toliko za danas. Želim vam puno uspjeha. Hvala, smo već gotovi. Evo, za danas smo zaključili razgovor, mi ćemo dalje, naravno, pratiti rad u druge Agape. Hvala lijepa i hvala na pozivu emisiju. Život imaš svoje, a ne znaš di bi s njim bili pa ti ja. I sova na sav glas, il baci ja brige uzmi. Već si davno odreka se sna, sav si dišperan i pisane pa šta, kapja ne mira, u bački sve mira, ni anđele ne zanima. Šta je čovjek, ko to zna, ka sreća šta muziku za stol, nešto vedro daj, da nije opet mol.
kad se svrši pir. U posljednjim minutama naše Čakule na Jadranu družimo se sa članovima Dječjeg zbora Srdelice. U duhu proslave dana grada Splita i blagdana Svetog Duje ćemo zaključiti današnju Čakulu na Jadranu. Drage Srdelice, dobro nam došle. A kad su Srdelice u studiju, onda znate da neće nedostajati dobre pjesme. Imaju baš pravu prigodnu za svoj grad. Biće tu i recitacija o Svetega Dujma, Dora Dumičić Halbart i Toma Marović, samo za vas. Ide recitacija, onda pjesma i time ćemo i zaključiti današnju emisiju. Hvala vam na pozornosti. Ostanite uz naš program. Uz srdačan pozdrav. O Svetega Dujma, o Svetega Dujma, lipost je vas Split. Cviti je primaliti koluri, kampaneli poju i zvonidu. Najlipije petje, svudir alabuka omularije. Hust svita i vonja, blišći dukalete i štrade, zlačeni kandefili puk. Gradni poglavari gredu u procesijun, o Perisira priko pazara, o rive priko gospe o zdravlja, do Svetega Dujma. O Svetega Dujma nišće nikajućera, zviždi u svirci pazaron, stari svit Čakula, poju se stare pisme, švere ispo ure brivaju, bot je. O Svetega Dujma, obid nisi romaški, jema kruva, srdel i orza, maslin, sira i slakoga, jema i onega čanima, pravi je škandal opijati. Kampaneli poju i zvonidu, najlipe petje. Lipos je vas Split, od splitskega sveca, od Svetega Dujma.